Lijepi pozdrav, plus 7 stupnjeva, nedjelja je, malo puša, vidite neka burica, zastave se viore, cesta suha, a mi idemo kod domaćina, pravimo kobasice, kobasice od pršuta, da će biti ekskluziva. Sat ima 13:13, a? Zamislite to. Da, lijepa nedjelja, nedjelja je lijepa, nedjelja je lijepa. Oblaci su oko nas, ali iz onog minusa uću plus, to je pre dobro. Će biti 5 kila kubas. Kad ćemo mi to sve pojesti? Evo ima nešto i gacke. Malo i ona se na vjetru igra. Evo nas. Dobro, ti ostani sad tu u autu. Ostani.